grote verandaustra. Sad ću utarat, govoraju svi, baš me briga što je, što mi je u redu. Pobit ću pivo i svoj ti svijet, poludi baby, radi što ti padne na pamet. Neću da mi život ispadne iz ruku, želim hodati, a ne da me budu. Prva djevojka. Bila je i ostala Dalmatinka i nakon izleta u travu zelenu samosvjesno izjavljuje da je sve to njezina stvar. Riječ je naravno o Severini. Riječ je o velikom zagrebačkom koncertu zajedno u Domu sportova. Riječ je o početku hrvatske turneje s novim pjesmama i novim imidžem. Popit ću pivo, osvojiti svijet, ludi baby, radi što ti padne na pamet. Neću da mi život ispadne iz ruku, želim hodati, a ne da me nas i nakon koncerta, ti si promijenila garderobu, ja nisam. Prvi dom, što te pitam? Ti si izgubila glas, ja nisam. Ko je tu pjevao? Prvi domovi, pa... Zaista ja sam uzbuđena, bilo je prekrasno. Ne znam što bi rekla, uhvatili ste me na brzinu, onda ste došli ovdje sad prvi. Pjevali su, mislim da smo im pružili i dobre glazbe i neke pjesme koje su voljeli prije i ovo je bio promotivni koncert, odsvirali smo sve nove pjesme. Ja se nadam da su, oni su i tu došli da se zabave i da smo im pružili taj užitak. Novi album, novi projekt, znači novi pravac kojim treba krenuti. Što, ovo je bio prvi koncert, oslušavanje daha publike. Kamo dalje, kako dalje? Pa dalje najvjerojatnije na turneju u druge gradove. Međutim, ja nazivam, kako sam ovo rekla, koncertima dobre volje i zaista sam sretna eto što su svi moji suradnici primijetili da ja rastem, da imam 24 godine i da je to moja stvar. Ja se nadam da ćemo moju stvar eto promovirati u svim drugim gradovima. Ne mogu vam sad točno reći koji su to, međutim, bit će naravno svi gradovi Hrvatske lijepe naše. Ja se nadam da će lijepa naša, eto, doći na moju stvar, nemojte sad to ozbiljno, i da ćemo se zabavljati kao što je to bilo ovdje u Zagrebu. Pa što ću još reći? Sve si rekla, hvala ti lijepo. Hvala i vama, hvala vam puno, hvala Vidikonu i svim gledateljima.